Seriju dobrih rezultata ovog proljeća željezničar je nastavio pobjedom protiv Slavije u lijepom ambijentu razmjerno ispunjenog stadiona Grbavica. Željo je tako iskoristio slabije rezultate Sarajeva i Zrinskog te se probio na drugo mjesto na tabeli. Tim Milomira Odovića odlično je otvorio susret i već nakon 3 minute imao je prednost. Nakon centar šuta bivšeg igrača Slavije Kokota, Rijad Bajić pogađa za 1-0. Nakon toga domaći su i dalje stvarali prilike. Ovo je detalj iz 16. minute kada je nakon upotrebljivog centar šuta Bajića Kosorić šutirao preko gola Slavije. Rijad Bajić je bio u akciji u 29. minuti, no golman Slavije Miloš Kubura brani njegov udarac. I u 35. minuti Željo stiže do povoljne prilike nakon lijepe akcije, no Sadiković nije bio dovoljno precizan, ostalo je 1-0. Svoju prvu i jedinu zapravo priliku na utakmici gosti su pretvorili u pogodak. Nakon kornera Nemanja Kartal je postigao gol za rezultat prvih 45 minuta. I u nastavku željezničar je bio daleko bolji i konkretni rival. U 56. minuti Bajić je zakasnio nakon dodavanja Kokota. No novi reprezentativac Bosne i Hercegovine bio je na svom mjestu 6 minuta kasnije nakon akcije Kvesića. 2-1, Rijad Bajić je postigao i svoj drugi pogodak na ovom meču. Do kraja bilježimo još dvije sjajne prilike za željezničar. U 70. minuti Uzelac u svom debiju nije uspio savladati raspoloženo Kuburu, kao ni Bajić u posljednjim trenucima ovog susreta. Na kraju ostalo 2-1, više nego zaslužena pobjeda tima sa Grbavice, ukupno 11. ove sezone. Ja sam rekao da mi imamo, znači, svaka sljedeća utakmica je izuzetno važna, ova je bila ista takva, naravno nešto drugačija nego prve dvije, ali sve u svemu utakmica je bila prilično dinamična. Zadovoljan sam većinom stvari, međutim realizacija je mogla biti bolja i vrlo vjerovatno da bi sve probleme i neizvjesnost oko konačnog rezultata mogli smo riješiti već u prvom poluvremenu.